Šta bi se još novo moglo reći o najnovijem ratu, što bi ovdašnjoj javnosti približilo sliku onoga što se dešava večeras za Dnevnik Nove, pitam istoričara i profesora na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, Tvrtka Jakovinu. Gospodine Jakovina, dobroveče, hvala vam na odvojenom vremenu. I najpre, postoji li simbolika ovog sukoba? Napad se desio na 50 godina od rata kojeg su Arapi zvali oktobarskim, a Izrael Jomkipurskim ratom. Završen je tada brzom pobedom Izraela. Jest, završen je brzom pobjedom, ali nakon početnih velikih i dramatičnih uspjeha arapskih vojski, naročito egipatske, što se smatra da je bila prekretnica u promjeni mišljenja Izraela, koji je shvatio da je njegova strateška teritorijalna dubina tako malena da je potrebno ići u dogovor sa barem najvažnijim arapskim susjedom, što je svakako do današnjeg dana bio Egipat. Međutim, ta simbolika i taj šok kojeg su svi doživjeli 1973. godine, svega 6 godina nakon uspješnog 6-dnevnog rata, je ostao i vjerojatno Hamas nije slučajno planirao da se to dogodi, ne samo zbog toga na praznik, ne samo zato što su mnogi Izraelci slavili ili nisu bili jednako pripremljeni, nego zato što je to bio važan povijesni događaj. Svjetske sile nisu identično podeljene, ali one najveće manje više jesu. Amerika je potpuno na strani Izraela, Rusija je zauzeta svojim ratom, ali za sve optužuje Washington. Puno je sumnji koje stižu iz Evropske unije da je Izrael u stvari u ratu sa Iranom. Ko sad ratuje? Šta biste vi rekli? Još uvijek ratuje možda iranski klijent, a i Hezbollah i Hamas su organizacije, bez obzira što su imaju različito čitanje islama, jedna više šiitska, druga sunitska, ali jesu vezani za Iran. I Iran je sasvim sigurno važna jedinica u toj partiji koja se na tom području igra. Je li to rat koji će se pretvoriti u rat izravni između svijeta ili jednog dijela svijeta i Irana, to tek trebamo vidjeti, jer to bi vrlo vjerojatno bio puno više od regionalnog sukoba na Bliskom istoku. Za sad je to jedan od sukoba kakve smo vidjeli, međutim njegove posljedice, s obzirom na ovakve dramatične brojke koje smo već vidjeli od stradalih Izraelaca, i ono što vjerojatno slijedi u Gazi, nije uobičajeno. Dakle, puno smo sličnih sukoba vidjeli. Vidjeli smo puno sličnih sukoba na istom području sa sličnim ili istim akterima. Međutim, posljedice ovog bi mogle biti drugačije i pitanje je da li ćemo ući ne samo u 180 stupnjeva drugačiju situaciju u Gazi, nego možda u bliskoistočnom području. Možete li da nam kažete šta je Hamas? Je li to vojno krilo palestinskog otpora, je li to teroristička organizacija ili je to politička organizacija i snaga? A gledajte, kao i Hezbollah, Hamas je u Gazi bio sve, čak i onaj koji je osiguravao bolnice i osiguravao poslove i slično. I zbog toga je njegovo infiltriranje ili preplitanje svega što je bilo važno za funkcioniranje u Gazi neodjeljivo zapravo od velikog broja stanovnika Gaze i čitavog toga područja. Međutim, on kada nastaje, a nastaje prije svega kao oporba Fatahu Yaser Arafata i konačno onih Palestinaca koji su i danas na vlasti na zapadnoj obali, je organizacija koja je bila puno manje sekularna ili puno više islamistička i puno manje spremna na pregovore nego što je to bio inače ne jako blagi Fatah tijekom dužeg vremena kao što je postojao. Međutim, ovdje imamo organizaciju koja ne može zamisliti nikakav Izrael, bez obzira što su imali određenih tu posustanja, ni na jednom teritoriju koji se nalazi između zapadne obale i Sredozemnog mora. I u tom smislu vi imate zapravo nepomirljive pozicije onih koji iz Gaze ne mogu zamisliti Izrael ni na koji način, i Izraela koji tu vidi jednu od prijetnji, ne samo njih kao organizaciju koja može teroristički ugroziti dijelove Izraela, nego oni koji su vezani za
puno ozbiljnijeg protivnika, što je Iran. Međutim, to su stvari koje smo znali i ranije. Sada smo ušli u jedan drugačiji sukob za kojeg Izrael nije vjerovao da Hamas ima kapaciteta. Jednako tako, vjerojatno svijet još nije spreman na ovaj tip odgovora koji u Gazi slijedi. Malo pre ste pomenuli i Hezbolah. Ima potvrda da postoje i napadi sa teritorije Libana na Izrael i da je Hezbolah preuzeo odgovornost. Šta je Hezbolah i koliko je opasno ukoliko se i oni uključe u ovaj rat? Više nego što su do sada uključeni. Da, za Hezbolah ne bi bilo iznenađenje kad bi se uključio. Međutim, možda je riječ o razmjerno jednom ili možda još opasnijem protivniku zbog toga što je riječ o skupini koja kontrolira jedan dio političkog života u Libanonu, koji je sam disfunkcionalan već dugo vremena, naročito nakon one eksplozije od prije nekoliko godina koja je upropastila Bejrut, tek obnovljeni Bejrut jednim velikim dijelom. I s druge strane, riječ je o organizaciji koja je također vodila brigu za veliki dio, naročito šiitskog stanovništva Libanona, osiguravala im mjesta u bolnicama, hranu, pomoć i tako dalje i postala nezamjenjiva. Mnogi žele biti vezani uz Hezbolah u Libanonu. A njihovi borci su sudjelovali vrlo aktivno godinama u građanskom ratu u Siriji na pobjedničkoj strani predsjednika Asada i time stekli vojno iskustvo. U tom smislu to uključenje bi moglo biti problematično, jer bi dodatno destabiliziralo jedva funkcionirajući Libanon. Međutim, kada imate to, onda se sasvim sigurno uključuje i Sirija, a u Siriji se ni jedan događaj već dugo vremena od otvaranja sovjetske luke, a danas ruske luke u Siriji neće moći riješiti. Da ne govorimo da je tu Iran vrlo važan jer je pomogao u čitavom ovom raspletu. Tako da, znate, ni jedno rješenje na Bliskom istoku neće moći doći da ne dodirnete ove zemlje koje sada zapravo ne komuniciraju, naročito sa Sjedinjenim Državama, a možda niti sa Zapadom generalno dok traje rat. Tako da konačni mir ne možemo vjerojatno u skoro vrijeme naravno očekivati, ali ga neće biti moguće ni doseći bez ovih zemalja koje sam nabrojao, a danas je to stanje lošije nego što je bilo prije 5 dana i nego što je bilo prije godinu i po dana što se tiče Rusije. Najavljen je kopneni ulazak u Gazu. Koliko daleko sme Izrael da ide u odgovoru na pokolj koji je počinio Hamas? Da li očekujete da može da sravni Gazu sa zemljom bez ikakvih međunarodnih posljedica? Ja mislim da na to pitanje nema vrlo jasnog odgovora. Sve su granice zatvorene. Zatvorene su granice prema Egiptu. Egipat je zapravo od dolaska na vlast generala i smjene vlasti u Egiptu zatvorio tu granicu. Dakle, vi imate ogroman broj ljudi stisnut na području, kako se to ovdje govorilo, ne većem od područja otoka Brača, a ima ih 2 milijuna tamo. Koliko daleko to može ići i što zapravo to znači, to je veliko pitanje. Međutim, mi možda jesmo izašli iz svijeta koji je takva pitanja postavljao, koji možda će biti manje osjetljiv na čak i velike žrtve u odgovoru, koliko god odgovor mogao biti opravdan, tako da ovih 180 stupnjeva može zvučati zabrinjavajuće. Možda je potrebno obračunati se sa Hezbolahom. Međutim, Hezbolah bi trebalo moći rasplesti od onih koji su civili, tinejdžeri i djeca i koji nisu možda politički aktivni. Vi ste govorili ranije o tome kakva je Netanjahova vlada. Današnja vijest je da on uspeva da napravi dogovor sa liderom opozicione stranke nacionalnog jedinstva, Benny Gantz. Da li će svi oni ljudi koji su bili na masovnim protestima između ostalog i zamerajući mu odnos prema Palestincima, sada to da zaborave? I da kako god se ovo rešilo, Netanjahu nema šta da brine.
Nisam 100% siguran u to. Dakle, ova vlada koja je najavljena i koja bi trebala biti podijeljena 50-50 može sasvim sigurno prevenirati bilo kakav nastavak ustavne zakonodavne reforme koja je bila glavni razlog izlaska Izraelaca na ulice. Dakle, to ostaje problematično. Međutim, kad smo kod simbolike, znate, jedna od simbolika je da se Jom Kipurski rat dogodio u isto vrijeme kao i ovaj rat kojemu još ne znamo ime. Međutim, iako je u Jom Kipurskom ratu Golda Meir i izraelska vojska na koncu trijumfirala, Golda Meir je morala otići. Morao je otići i drugi izraelski premijeri koji su također trijumfirali u sukobima početkom 80. godina u Libanonu, ali to pravilo je na neki način bilo postavljeno. Tako da ja mislim da sudbina premijera Netanjahua nije danas stabilnija nego što je bila prije ovoga udara u podijeljenoj zemlji. Međutim, jest da sada imamo jednu drugu situaciju. Imamo situaciju u kojoj je možda potrebno i se Izrael osjeća kao napadnuta nacija. Stvorena je takva vlada koja treba odgovoriti na tu prvu egzistencijalnu prijetnju, jer ubiti 1200 ljudi na vlastitom teritoriju, što je primarna zadaća države, nije normalna situacija. Kada se to rasplete na neki način, onda ćemo vidjeti kako će to djelovati na izraelsku unutarnju scenu. Ali pitanja će dobiti i oni u sigurnosnom aparatu, vojsci, a i svakako na vrhu političke piramide. I za kraj, možemo li mi na Balkanu nešto da izvučemo, nekakve pouke? Puno se pričalo o tome da zamrznuti konflikti neretko dovode do ovakvih scenarija. To je istina. Možda možemo, evo jednu pozitivnu da stvar kažem, čini mi se da način na koji se odvija sukob i u Ukrajini, a svakako ovaj na Bliskom istoku, izgledaju ili ostavljaju naše sukobe, pogotovo našu komunikaciju koja je iza toga trajala, bez obzira kakva ona bila na razini političara, daju više optimizma. Međutim, što se tiče zamrznutih sukoba, dugogodišnjeg života u lošim i neperspektivnim zajednicama ili državama, to je pouka koju bismo trebali izvući. Međutim, znate, nije nam bila potrebna Gaza i Izrael da bismo znali da tako ne može vječno, a kod nas već traje preko 30 godina. Hvala vam što ste govorili za Dnevnik, za naš program. Govorio je istoričar Tvrtko Jakovina.